Ajmo se opazi. Snimak svjedoči o tome kako su dojučerašnji susjedi, žitelji Hrvatske Kostajnice, srpske nacionalnosti, na svom terenu sproveli beogradsku poruku "Svi Srbi u jednoj državi". Do danas, samo na užem području grada, na 60-ak lokacija, pronađena su tijela 150 ubijenih osoba. Traga se za još 77 nestalih osoba. Ovam je ovdje najokoreniji ustaška kuća koji je predvodio ustašku bandu. Možda su onda naše snage pritekle i riješili su života i strpali su i tu da izgore skupa. Može, majko. Jedna za mene. Ko su ovo kreći? Ustaši, zarobljeni, da? Ko je ovo su veli? Pred vama su hrvatski branitelji Tomislav Jergović, Željko Vujanić i Dražen Kostrić. Ovaj snimak zabilježio je posljednje trenutke njihovih života. Tijela prve dvojice nađena su u masovnoj grobnici u šumi Plavičevac, a Dražen Kostrić nalazi se na popisu nestalih osoba. Toga dana srpski osvajači na smrt su mučili i ubili 40 zarobljenih hrvatskih branitelja. Ajmo nešto na srpsku gardu. Ajde sad piti još jedno. Miksi, malo trči. S mene uhvatio. Miksi, nemaš pravo snimat nas. Zarovčete kameru i onda će nas snimat cijeli dan. Onda ćemo morat pobjeći. Ale opreci ovo. Postrojiti? Prvo vi stavite stroj. Informacije.